Bože, u pomoćni mi priteci, gospodine, pohiti da mi pomogneš. Slava ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vijekova. Amen. Nebeski stvoče čovjekov, što rediš sam vas i onu, zapovjedaš i izlaze iz krila zemlje, gmaz i zvir, na nalog tvojo življuju, golemog tijela stvorovi, da služe tvojim slugama, dok bude teklo vremena, pokori svaku požudu što silom na nas udara, ilu srce se uvlači, ilu krv već nam prelazi. Daj dar nam svete radosti, daj pomoć svoje milosti, razlomi griha okove, poveži mira vezove, podijeli oče milosti i sine jednako ocu svom, što s njimi s duhom presvetim, u kraju vladaš vječitom. Amen. Izceli mi, gospodine, dušu, jer tebi sagriših. Blago onome koji misli na uboga i slaba, u dan nevolje gospodin će ga spasiti. Gospodin će ga štititi i živa sačuvati, sreću mu dati na zemlji i neće ga predati na volju dušmanima. Gospodin će ga okrijepiti na postelji boli, bolest mu okrenuti u snagu. Zavapi, gospodine smiruj mi se. Iscijeli mi dušu jer tebi sagriješih. Neprijatelji zlo govore o meni, kad će umreti i kad će mu nestati imena. I dođe li tko da me posjeti himbeno govori, u srcu pakosti skuplja i vani opada. Mrzitelji moji svi složno šapuću o meni, zlo mi dosuđuju. Pogubna se pošast na oborila, ili tko jednom leže više ne ustaje pa i prijatelj moj u koga se uzdah, koji blagovaše kruh moj, petu name podiže. A ti, gospodine, smiluj se meni i podigni me, da i mogu uzvratiti. Po tome ću znati da sam i o tebi, što se dušmanin moj neće veseliti nadamnom. Ti ćeš me zdrava uzdržati i pred svojeme lice staviti dovijeka. Blagoslovim gospodin Bog Izraelov, od vijeka dovijeka, tako neka bude. Amen. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vijekova. Amen. Iscijelj mi, gospodine, dušu, jer tebi sagriših. S nama je gospodina dvojskama, naše utvrda Bog Jakovlje. Bog nam je zaklon i utvrda, pomoćnik spreman u nevolji. Stoga ne bojimo se kad se ljulja zemlja, kad se bregovi ruše u srce mora, nek buče i bjesne valovi morski, nek bregovi dršću od žestine njihove. S nama je gospodina dvojskama, naše utvrda Bog Jakoljev, rijeka i rukavci njezini vesele grad Boži, presveti šator višnjega. Bog je sred njega, poljuljat se neće, od rane zore Bog mu pomaže. Ma bjesnjeli puci, rušila se carstva, kad glas njegov zagrmi, zemlja se rastopi. S nama je gospodin nad vojskama, naša je utvrda Bog Jakovljev. Dođite, gledajte dijela gospodnja, strahote koje on na zemlji učini. Do nakraja zemlje on ratove prekida, lukove krši i lomi koplja, štitove ognjem sažiže. Prestanite i znajte da sam ja Bog, uzvišen nad pucima, nad svom zemljom uzvišen. S nama je gospodina dvojskama, naša je utvrda Bog Jakovljev, slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaše na početku, tako i sada i vasta i u vijeke vijekova. Amen. S nama je gospodina dvojskama, naša je utvrda Bog Jakovljev. Svi će narod doći i klanjati se pred tobom, gospodine velika su i čudesna dijela Tvoja, gospodine Bože sve vladaru. Pravedni su i istiniti putovi Tvoji, kralju naroda. Tko da te se ne boji, gospodine, tko da ne slavi ime Tvoje, Ti si jedini svet. I zato svi će narodi doći i klanjati se pred Tobom, jer se očitovah u pravedna dijela Tvoja. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vijekova. Amen. Svi će narodi doći i klanjati se pretovom gospodine. Kratko čitanje iz poslanice Rimljanima. Mi jaki treba da nosimo slabosti slabih, a ne da sebi ugađamo. Svaki od nas neka ugađa bližnjemu na dobro, na izgrađivanje. Ta ni kris nije sebi ugađao, nego kao što je pisano. Porugi oni koji se rugaju tebi padoše name. krist nas se ljubio i oprao na svojom krevlju krist nas se ljubio i oprao na svojom krvlju i učini nas bogu kraljestom i svećenicima svojom krvlju Otcu i sinu i duhu svetomu krist nas se ljubio i oprao na svojom krvlju gospodine prihvati nas sluge svoje Spomenuši se dobrote svoje, veliča duša moja gospodina i klik će duh moj u Bogu mome spasitelju, što pogleda na neznatno službenice svoje. Oca će me, evo, svi naraštaj zvati blaženom, jer velika mi dijela učini svesilni, sve to je ime njegovo. Od koljena do koljena dobrota je njegova, nad onima što se njega boje, iskaza snagu mišice svoje rasprši oholice umišene, silne zbaci s pristolja, a uzvisi neznatne, gladne napuni dobrima, a bogate otpusti prazne, prihvate Izraela slugu svoga, kako obeća ocima našim, spomenuti se dobrote svoje, prema Abrahamu i potomstvu njegovu dovijeka, slava ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vijekova. Amen. Gospodine, prihvati nas sluge svoje, spomenuši se dobrote svoje. Blagosvojen da je Bog koji se dobrostivo osvrće na želje siromaha i gladne napunja dobrima. Zazojimo ga s pouzdanjem. Pokaži nam, gospodine, mirosrđe svoje. Blagi oče, molimo te za članove crkve koji trpe, čija je glava krist na križu propet prinio večernju žetu. Pokaži nam, gospodine, miloseđe svoje. Oslobodi utamničene, vid povrati slijepima, bliz budi u dovicama i sirotama. Pokaži nam, gospodine, miloseđe svoje. Svojim vjernicima daju potrebnu snagu da mogu odoljeti navalama zloga. Pokaži nam, gospodine, miloseđe svoje. Dobrotom na svojom budi bliz kad se nađemo na smrtnom času. Daj da ti ostanemo vjerni te u miru priđemo s ovoga svijeta. Pokaži nam, gospodine, milosrđe svoje. Pokoj ne uvedi u svjetlost gdje ti boraviš, da za svakda promatraju lice tvoje. Pokaži nam, gospodine, milosrđe svoje. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime tvoje, dođi kraljestvo tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svak dan daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Pomolimo se. Pouči gospodine nas svoje sluge primjerom muke svoga sina, da njegov slatki teret uvijek spremno nosimo, koji s tobom živi i kraljuje u jedinstvu duha svetoga, Bog pose vijeke vijekova. Amen. Blagoslovio nas sve mogući Bog, sačuvao nas od svakog zla, priveo nas u život vječni. Amen. Blagosiljemo gospodina. Bogu hvala.